I vidite po tom svemu da je on projekt koji će biti u službi tih istih centara moći, jednako kao što je to gospodin Vučić u Srbiji, koji je upravo dobio nalog i cijelo sve ovo vrijeme zapravo provodi agendu o Kosovu, samo još ne zna kako da to objasni svojim građanima, ali jednako tako i u slučaju premijera, odnosno predsjednika Vlade Republike Hrvatske, koji je također jedan briselski činovnik u službi upravo tih stranih centara moći. Da je tome tako, imate jednu stvar koja promiče hrvatskim medijima, ja sam je dužan ovdje iskazati. Imate događaj od 15. veljače 2019. godine. Mjesto radnje je glavni grad Crne Gore, gdje se zapravo u režiji izaslanika gospodina Nikole Selakovića, specijalnog izaslanika predsjednike Srbije gospodina Aleksandra Vučića, na otvaranju Srpske kuće u Podgorici, gospodin u pop Podgorice daje sljedeću izjavu. Citiram, ova kuća nije gost u svojoj zemlji. Kroz ovaj korak posebice, ali i kroz ovu pobjedu, jasan je narativ nastanka, kreiranja i nastanka srpskog svijeta. Tko to ne vidi, taj je politički slijepac. Nažalost, Hrvatska ima vladu koja je na tragu istog zadatka na kojem je i Aleksandar Vučić, na kojem je sada i Jakov Milatović, na tragu istog tog zadatka je, nažalost, i Andrej Plenković. Kako bih vam to opisao s druge strane, to je još jedna fusnota za one koji ne razumiju. Dakle, nije odricanje od Kosova želja Aleksandra Vučića i nije odabir premijerke Brnabić odabir gospodina Vučića. To je nalog centara moći stranih službi. Nije želja Andreja Plenkovića da koalira sa HDZ-om, sa SDSS-om, pardon, jednako kao što je to svojedobno radio Ivo Sanader, to je nalog centara stranih moći.